Naša reporterka Nadina Malić-Begović je u Potočarima. Nadina, učesnici obeležavanja godišnjice genocida počeli su da pristižu u Srebrenicu. Ko je do sada stigao i šta se očekuje u ostatku dana? Tako je, Ana. Prvi su pristigli ultramaratonci iz Vukovara. Kazali su kako sa sobom nose poruke ljubavi, mira, poštovanja prema žrtvama i kažu postoji ta jedna veza, konekcija između Vukovara i Srebrenice i oni upravo žele da je pokažu, da je izraze upravo na ovom mjestu u memorijalnom centru u Potočarima. Kažu kako su prošli dugačak put, kako je bio težak put, kako su u nekim trenucima temperature bile izrazito visoke, kako je u nekom trenutku počela padati kiša i kazali su kako su zapravo u toj kiši jutros i danas vidjeli suze majke iz Srebrenice i upravo je to nešto zbog čega kažu moraju biti ovdje i sada, a tako će kažu biti i narednih godina. Istovremeno prije nekoliko trenutaka pristigli su maratonci iz Goražda, Goražde, Žepa, Srebrenica, to je bila njihova ruta i oni su došli odati počast svim ubijenim, nastradalim u genocidu. Kazali su kako se ne smije ponoviti, kako se ne smije zaboraviti. Kazali su kako je Srebrenica, kako će Srebrenica ostati urezana u memoriji, duboko u memoriji svih ljudi u Bosni i Hercegovini, a i šire. Sada zapravo očekujemo dolazak učesnika Marša Mira. Oni su vrlo blizu. Neke od njih smo vidjeli na ovom putu iz Srebrenice prema Potočarima koji idu iz pravca Žepe. S druge strane, iz pravca Nezuka doći će jedna veća grupa. Oni su prvi put prošli i tom novom rutom preko Kameničkog brda i svakog trena treba da se pojave ovdje kako bi oni već tradicionalno odali počast svim žrtvama. Ovdje su također za nekoliko trenutaka trebali bi pristići i motociklisti iz Bihaća, iz Sarajeva, više od 500 njih prema tvrdnjama organizatora krenulo je na taj put, stići će u Potočare također s porukom da se ne ponovi, da se ne zaboravi. Dolaze iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Austrije, Njemačke, Švedske i Turske i upravo žele da na taj način odaju počast onima koji će sutra biti ukopani ovdje u Potočarima. Tu su i politički predstavnici. Stigao je Šefik Džaferović, član predsjedništva iz Bošnjačkog naroda, koji je poručio kako boli činjenica da se za mnogim Srebreničanima još uvijek traga, da mnoge informacije o masovnim grobnicama nisu otkrivene. Tu je prije nekoliko trenutaka stigao i premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić. Dakle, svi oni već tradicionalno, može se reći, dolaze u Potočare kako bi odali počast žrtvama. Puno ti hvala, Nadine, na ovom uključenju. Bila je to Nadina Malić-Begović uživo iz Potočara.